Mount Rushmore predstavlja jednu od najvećih i najpoznatijih svjetskih skulptura koja je ikada uklesana na površini jedne granitne klisure. Ova impresivna skulptura koja se nalazi u regiji Black Hills na jugozapadnom dijelu savezne države Južne Dakote u Sjedinjenim Američkim Državama izgrađena je da podsjeća na prvih 150 godina SAD-a te prikazuje 4 najomiljenija bivša američka predsjednika: Georgea Washingtona, Thomasa Jeffersona, Theodora Roosevelta i Abrahama Lincolna, po redu s lijeva na desno. Cijeli spomenik prostire se na površini od 5,17 kvadratnih kilometara te isklesan na visini od 1745 metara nadmorske visine. Svaka od skulptura glava bivših predsjednika visoka je oko 18 metara. S vremenom je spomenik postao jedan od simbola Sjedinjenih Američkih Država, zbog čega i ne čudi činjenica što se on često može vidjeti u brojnim filmovima i televizijskim serijama. Zbog svojih impresivnih dimenzija, pozicije i jedinstvenosti kojom podsjeća na stare egipatske građevine, sigurno je da će ova galerija američkih predsjednika još dugo nastaviti privlačiti brojne posjetitelje.